možda i vi ste posebno emotivno nekako danas ovo otvaranje spomenika doživjeli? Naravno, bez obzira na protok vremena, 29 godina od vojno-redarstvene operacije Oluja, danas se ovdje na Dinari, otkrivajući spomen obilježje 4. gardijskoj brigadi, pripadnicima 4. gardijske brigade, posebno onima koji su na ovom ratnom putu položili svoje živote na oltar domovine. Ovdje na Dinari uvijek su prisutne emocije, jer nakon toliko godina, nakon što je dio Hrvatske bio privremeno okupiran, nakon toliko stradanja, nakon toliko patnje, došao je taj trenutak oslobađanja do tada okupiranog teritorija i ovdje sa Dinare 4. i 7. gardijska brigada ulaze u Knin, druge naše gardijske brigade svaka u svom pravcu djelovanja, sve postrojbe Hrvatske vojske i policije odrađuju tih dana povijesnu ulogu, time jasnu poruku svome narodu da smo kadri sami osloboditi svaki pedalj svoje zemlje, ali dajući poruku i cijelome svijetu da je Hrvatska, nakon što je bila žrtva brutalne velikosrpske agresije, prošla strahote i patnje, stradanje od 1991. do 1995. godine, izgradila respektabilnu vojnu silu. Dali smo do znanja i našem neprijatelju, velikosrpskoj ideologiji, velikosrpskoj vojsci, bivšoj takozvanoj Jugoslavenskoj narodnoj armiji, da ćemo ih poraziti. 29 godina poslije čuvamo to sjećanje, prenosimo tu istinu na mlade generacije, prenosimo tu snagu koju smo imali danas. Raduje me da i danas ovdje na Dinari, uz sve udruge iz Domovinskog rata u zajedništvu kao i 95. godine, i Hrvatska vojska koja je danas ponos hrvatskog naroda. Jer Hrvatska je danas i snažna i sigurna zemlja. Danas Hrvatska ostvaruje sve svoje strateške ciljeve, ali ovdje poruka sa Dinare, čuvajmo svoju domovinu, gradimo ju. A ničeg od postignuća ne bi bilo da nije bilo hrabrosti, odlučnosti i žrtve hrvatskih branitelja. I zato smo danas ovdje na Dinari, kao što smo diljem lijepe naše ovih dana, odavajući počast našim hrabrim hrvatskim junacima, prenošeći istinu o Domovinskom ratu na mlade generacije, ohrabrujući naš narod da smo postigli i ostvarili svoje strateške ciljeve nakon toliko stoljeća. Imamo programe koji su usmjereni prema hrvatskim braniteljima, uslijed iskazivanja posljedica koje se očitavaju kroz narušeno zdravlje hrvatskih branitelja, bilo da se radi o vidljivim ili nevidljivim ranama. Ministarstvo hrvatskih branitelja, uz punu potporu predsjednika vlade Andreja Plenkovića, cijele vlade, izgradili smo do sada 4 veteranska centra. Gradimo ustanove za trajni smještaj hrvatskih branitelja, za to smo i kroz zakon stvorili pravnu pretpostavku. Provodimo čitav spektar mjera od preventivnih medicinskih pregleda, gdje imamo potpisano sa više od 30 bolnica zdravstvenih ustanova u Hrvatskoj ugovor. I koristim i ovu prigodu i danas pozvati sve hrvatske branitelje da se odazovu na te preventivne preglede. Koliko se pronađu kakve poteškoće sa zdravljem, tu smo na raspolaganju, omogućavamo kvalitetnu brigu, skrb o zdravlju, poboljšanje kvaliteta zdravlja. Ali ono što je jako važno je i ona komponenta trajne skrbi za ljude koji su nažalost usred životnih nepogoda, neprilika se našli da ne mogu skrbiti sami o sebe. Za njih gradimo ustanove za trajni smještaj. Definirali smo 5 lokacija i rješavamo imovinsko-pravne odnose. I ove godine ćemo već započeti sa izgradnjom prvog takvog centra u Pakracu. U narednim godinama proširit ćemo i mrežu veteranskih centara i ustanova za trajni smještaj hrvatskih branitelja. I još jako puno aktivnosti, programa i mjera koje provodi ministarstvo u odnosu prema hrvatskim braniteljima, jer uvijek budimo svjesni činjenice da slobode koju danas imamo ne bi bilo da nije bilo doprinosa i hrabrosti hrvatskih.